Jabuka je u Hrvatskoj jedna od rijetkih kultura koje proizvodimo dovoljno za vlastite potrebe, no proizvođači su ove godine postali žrtva apsurda na hrvatski način. Maksimalan uroda, minimalna zarada. Njihova je stvarnost, a višak robe na tržištu Europe teško da će plasirati. Stalno pričaju kako smo dobili veliko tržište, naime što je pogrešna ta pretpostavka. Mi nismo dobili veliko tržište i mogućnost, mi smo dobili samo veliku konkurenciju za sve naše proizvode. Pokušavamo okrenuti tezu. I naprosto nismo zadovoljni, nikad se nismo osjećali jadnije i tužnije zbog nečeg što smo učinili jako dobro. Što je ona situacija koja je ljudskom umu nije baš normalna. Ali evo, nama se to desilo. Mi 7 godina gradimo sustav i došli smo na nivo da smo postigli samodostatnost proizvodnje. Jedini proizvod poljoprivredni u Hrvatskoj koji je unazad 7 godina dobio pozitivan trend, to je proizvodnja jabuka. Mi smo sada postigli samodostatnost proizvodnje hrvatskim jabukama, ne moramo ga više izvoziti, što je jako dobro kao pozitivan trend za ostale sektore. I sad dolazimo u situaciju da moramo vaditi voćnjake, da moramo čupati, da moramo odustati od te proizvodnje, jer je ona neodrživa na način kako smo mi to sada postavili. U toj situaciji, kako vi vidite, hrvatsko voćarstvo je posebice proizvodnju jabuka 2030. Jedna strašna perspektiva postoji. To ne govorimo na osnovu toga što mi volimo i želimo proizvoditi jabuke i nemamo pametnijeg posla. Govorimo na osnovu analiza, na osnovu praćenja situacije na tržištu Europske unije i zemljama u okruženju koje su naši konkurenti. Za sve što proizvodite postoji konkurencija. Strašan prostor postoji u Hrvatskoj za širenje voćarstva. Voćarstvo u Hrvatskoj može otvoriti 10.000 radnih mjesta u roku 3 do 5 godina. Možemo u roku 3 do 5 godina povećati izvoz, osim samodostatnosti, još 2-3 voćarske kulture. Realno je da izvozimo 100.000 tona godišnje voćnih vrsta na tržište Europske unije, Bliskog istoka. To je realno. Zašto? Zato što imamo komparativne prednosti koje trenutno druge zemlje nemaju. Italija kao veliki proizvođač i naš konkurent jabuka nema više prostora za širenje. Njihova produkcija od 2 milijuna tona je to, gotovo. Oni su tržište osvojili Europske unije na način kako su osvojili. Poljski proizvođači nemaju više prostora za širenje jer su njihovi voćnjaci tehnološki puno lošijem stanju nego kod nas. Mi imamo situaciju da imamo vrhunsku tehnologiju, da smo jedini sektor koji je maksimalno implementirao struku u tu proizvodnju, gdje je sinergija struke i proizvodnje uočiti jedan primjer, prekrasan primjer koji je, može biti za primjer ostalim sektorima. Ali šta to vrijedi kad opet rezultata financijski nema, voćari propadaju, drugu godinu ostvarimo negativan financijski rezultat i kako u takvoj situaciji funkcionirati? To niko ne zna. Ovu našu situaciju u poljoprivredi mogu razriješiti samo psiholozi. Više ni makro, ni mikroekonomisti, ni agroekonomisti ne mogu dati rješenje osim nekih drugih sektora. Hrvatska godišnje uveze oko 290.000 tona voća i povrća, svaki dolar izvoza opterećen iz gotovo 9 dolara troška na uvoz. Porazne statistike teško je sada okrenuti u korist Hrvatske. No ne treba sjediti skrštenih ruku, bila je ideja organizatora konferencije Snaga hrvatske hrane. Valja priznati da u usporedbi sa većinom zemalja Europske unije hrvatski poljoprivredni prehrambeni sektor nije na zavidnoj razini. Samo ako gledamo vanjsko-trgovinsku bilancu, što se hrane tiče, mi smo 1 milijardu eura konstantno u minusu svake godine, proizvodimo hranu vrijednu 20 milijardi kuna, a istovremeno uvozimo 15 milijardi kuna hrane. Dakle, evidentno je, da ne nabrajamo i ostale parametre koji nisu baš najbolji, velim, u odnosu sa konkurentima iz Europske unije, ova konferencija zapravo ima smisla baš zbog toga. Jer evidentno da hrvatskom seljaku, hrvatskom poljoprivredniku nedostaje znanja i adekvatne edukacije. Ovakve konferencije, stručne konferencije, zapravo su mjesto okupljanja i proizvođača i predstavnika svih relevantnih državnih i lokalnih institucija i znanstvene i akademske zajednice kao mjesto na kojem pokušavamo stvoriti zapravo jedan pul znanja i prenijeti uspješnu distribuciju znanja na hrvatskog proizvođača u prehrambenom sektoru. Dakle, to je jedan stručni skup koji ima intenciju, zapravo našu želju da postane tradicionalno mjesto okupljanja svih sudionika u sektoru proizvodnje hrane i prehrambenih sirovina. I ministar poljoprivrede Tihomir Jakovina sudjelovao je na središnjoj panel diskusiji Hrvatska poljoprivreda 2030. te predstavio svoju viziju budućnosti nacionalne poljoprivrede. Puno mlađi vlasnici poljoprivrednih gospodarstava sa višem stukom naobrazbe na puno većem gospodarstvu koje je sad 5,6 hektara prosječno, negdje da imamo prosjek 12 do 15 hektara, da imamo proizvodnje sa dodanom vrijednošću za okružene cikluse. Ekološka proizvodnja,
pametna proizvodnja, puno više znanja, novih tehnologija u poljoprivrednoj proizvodnji i kroz strateške dokumente, kroz sve što radimo, kroz fondove koje ćemo koristiti ili koje već koristimo, smo na dobrom putu da to i ostvarimo. Zašto danas evo? Udruženi poljoprivrednici, to sam zaboravio reći, izuzetno važno, proizvođačke grupe, organizacije, zadruge, klasteri. Nažalost, postali smo potrošačko društvo, postali smo uvozno orijentirana zemlja, zanemarili smo zapravo domaću proizvodnju i potencijale koje imamo, od loše zemljišne politike do lošeg sustava uređenja tržišta i potpora, jednostavno je došlo na naplatu. Možemo li to promijeniti? Pa radimo, mijenjamo ga iz tjedna u tjedan, iz mjeseca u mjesec i pozitivne naznake već jesu i kroz bilance i kroz podatke o izvozu hrane i kroz sve ono što rade naši vrijedni poljoprivrednici. U idućim mjesecima i godinama bit će sve bolje i bolje. Da Hrvatska ima uvjete za uspjeh potvrdio je bivši austrijski ministar poljoprivrede koji je predstavio austrijski put razvoja, ekološka poljoprivreda, organska proizvodnja i EU fondovi. Ja mislim da ima Hrvatska poljoprivreda mnogo šanse. Ja mislim ima zvanaredan kvalitet kod vina, ali i kod drugih produktov. I ja mislim najvažnije je da gledaju na EPER i da u Austriji bil taj efekt kad smo stali članom Europske unije, da su se da i farmeri nešto i bojali da će zgubiti šanse, ali mi moramo i perspektive vidjeti. Kako bi se iskoristio prostor za uspjeh koje hrvatska poljoprivreda svakako ima, nužno je povezati proizvođače i prerađivače hrane, no neizostavna karika u tom lancu je znanost. Potencijali Hrvatske su besprekorni, ima ih jako puno, nažalost za nas smo svjedoci da 38% ili trećina tako rekuće resursa uopće ne koristimo, danas smo sad radimo sa svojim kapacitetima svega 45 do 52%, a potencijala zasigurno imamo. Nadam se da će ova konferencija na kojoj ćemo svi zajedno sudjelovati, na kojoj sudjeluju eminentni stručnjaci i po pitanju same znanosti, gospodarstva i same politike, na neki način uspjeti naći pozitivna rješenja kako i na koji način stvarati novu poljoprivrednu politiku od lokalne do nacionalne razine koja će pomoći poljoprivrednim proizvođačima i kojima će naši poljoprivredni proizvođači moći naći sa svojim proizvodima put ka tržištu Europske unije. Mogu li hrvatski poljoprivredni proizvođači raditi po starim principima ili oni jednostavno moraju surađivati sa znanstvenom zajednicom, moraju koristiti ono što vi zapravo na neki način istražite na fakultetu i na neki način vi možete pomoći kako bi se povećali u krajnjem slučaju prinosi koji za njih onda znače neku zaradu i neku egzistenciju? Pa u svakom slučaju jako dobro pitanje. Naime, mi već imamo kontinuirano 20 godina jedan veliki problem, a to je u stvari transfer znanja. Naime, svjedoci smo činjenice da je taj transfer znanja sa znanstvenih institucija na poljoprivredne proizvođače relativno mali i da poljoprivredni proizvođači nisu u mogućnosti tako pratiti. S druge strane, kada pogledate malo izdvajanje, koliko se izdvaja za znanost, a to je negdje 0,79% bruto domaćeg proizvoda, ako od tih 0,79% samo 0,9% se izdvaja za poljoprivredu, dok recimo u Austriji je to 30% toga udjela u GDP-u se izdvaja za samu poljoprivredu. U stvari, samim time se vidi da naši poljoprivredni proizvođači ne dobijaju kvalitetnu edukaciju, nemaju dovoljno znanja da bi mogli pratiti suvremenu tehniku i tehnologiju. No svakako nadam se da kroz evo programe cjeloživotnog učenja i onoga što nudi i poljoprivredni fakultet, a svakako i druge institucije, da će se iznaći mogućnosti da se naši poljoprivredni proizvođači dobiju elementarna neophodna znanja kako bi napredili svoju poljoprivrednu proizvodnju i po pitanju agrotehnike, držanja načina životinja, zootehničkih uvjeta i svega onoga što je neophodno da bi mogli biti i konkurirati modernim poljoprivrednim proizvođačima u Europskoj uniji. Uz znanost na hrvatskim poljima mogla bi se i preokrenuti slika gdje su prinosi nerijetko ispod onih optimalnih. Ako gledamo zaštićene prostore, ako gledamo staklenike i plastenike, tu smo napravili jedan veliki skok u zadnjih 10 godina, gdje smo gotovo na 28 hektara zaštićenih i suvremenih zaštićenih prostora. Ali ako se vratimo na proizvodnju povrća na otvorenom polju, mi imamo površine, ali nemamo zapravo dobre prinose i nemamo dobre uspjehe. No, međutim, zato imamo veliki skok na poticaju ekološke proizvodnje, gdje smo gotovo kao Osječko-baranjska županija 30% povukli sredstava iz Europske unije i potakli proizvodnju u ekološkoj proizvodnji. E, to je onda zapravo neki pokazatelj budućnosti kuda i kako.
Kako možemo povećati prinose na ovoj konvencionalnoj proizvodnji? Što ste rekli da imamo površine, ali jednostavno prinosi nisu onakvi koji zadovoljavaju. S druge strane, na neki način i oni su odgovorni za to što moramo uvoziti. Pa upravo izbor površine, što je zapravo vrlo često se kriva površina izabere za određenu kulturu. Izbor kulture, atraktivne kulture, dohodovne kulture, ali isto tako ono što je posebno važno, to je uređenje. Mi ne uređujemo dovoljno tlo, ne pripremamo sve to za jednu kulturu koja zapravo treba dati i prinos, a i kvalitetu, a onda i cijenu. Restrukturiranje velikog sustava poput poljoprivrede posao je koji zahtjeva gotovo 15 godina vremena, no pitanje je mogu li hrvatski poljoprivrednici čekati. Mi kao proizvođači hrane ne vidimo budućnost. Fondovi otvoreni su, još ih uvijek ne možemo koristiti i doista u narednih nekoliko godina vjerujemo da će nam biti još teže. Da li će se nakon toga nešto popraviti, vidjet ćemo. Poljoprivrednici bi mogli za svoj rad dobiti puno veću cijenu kad ne bi primjerice jeftino izvozili suncokret, a onda skupo uvozili prerađevine od iste te sirovine. Mislim da nema dobre veze između znači primarne proizvodnje i prerade tih poljoprivrednih proizvoda, pogotovo prerade u proizvode visokog stupnja finalizacije koji moramo znati i reći i naglasiti, ipak najveću dobit ostvaruju na bilo domaćem ili još bolje inozemnom tržištu, a budući da i predajem na fakultetu uglavnom sirovine biljnog podrijetla, odnosno tehnologiju voća i povrća, tu je dosta nesređena situacija već zaista godinama, zato što vrlo malo kompanija ili poduzeća ili proizvođača koristi svoje sirovine, odnosno domaću sirovinu, a velika industrija, odnosno veliki industrijski pogoni kod nas se uglavnom koriste uvoznim poluprerađevinama ili sirovinom, što je veliki problem. Mislim da bi trebalo kontinuirano educirati sve, apsolutno, od malih do velikih proizvođača. Iako vidim u zadnje vrijeme da ima prostora za optimizam, jer velike kompanije i same sudjeluju u organiziranju svoje vlastite poljoprivredne proizvodnje, što zapravo onda na najbolji način, a zbog količina, osigurava dovoljne količine sirovine u visoko vrijedne proizvode, bez obzira na koji način su prerađeni, odnosno finalizirani, i raduje me da puno toga ide u izvoz. Tako da mislim da i ovakvi skupovi doprinose, ne da se možda optužujemo, ja se nadam da danas neće biti niti panel, niti ovaj skup, niti od slušača vođen ili proteći na način da ćemo se optuživati, nego mislim da trebamo svi sjesti i ako je neka logika nekakve suradnje od početka do kraja poznata već, da vidimo gdje to zapravo najviše je problema, odnosno kako ih premostiti u nekoj karici da bi svi zajedno, ja uvijek naglašavam, bez onih na početku proizvođača, prerađivača, državnih institucija koje daju okvire, ali koja mora imati nekakvu viziju što, kada, kako, gdje i za koga proizvoditi kao državne institucije i znanstvene zajednice. I ja vjerujem da u sva ova, da ova suradnja može dati puno bolje rezultate, ali mislim da nije dovoljno ovakve panele samo organizirati, jer onda najčešće, kao što obično bude, raziđemo se i svako dalje svojim putem onda ode, svojim obavezama i slično. Ja osobno sudjelujem i uvijek sam sudjelovala u jednom dijelu posla, bilo za početak nekog poslovnog projekta, i sad sam isto uključena i raduje me da mogu pomoći. I tu se, znate, stvaraju nekakvi prijateljski odnosi i to onda je više snagu. Da vidite da onaj koji traži od vas pomoć ima cilj i ima snage i volje da dovede taj posao do kraja. Međutim, za male proizvođače ili one koji se žele zaista baviti ili nešto stvoriti, veliki su problemi. Ne
što se tiče njih sami, nego svih onih koji bi trebali pomoći, a ne da se te osobe ili društva sami snalaze na bilo koji način. Htjela bi još napomenuti da bi trebali svakako iskoristiti europske fondove. To su velika sredstva, ali mi moramo znati koji su to proizvodi, koje to grupe po regijama. Istaći ono s čime se uvijek ponosimo, znači tradicionalnim regionalnim proizvodima već danas i poznatim i u svijetu. Prema tome ima prostora. Samo ajmo taj lanac, odnosno krug zatvoriti, da tamo gdje ako ima problema, da to znamo ko, kada i na koji način može riješiti na bilo koji način. Od 2009. na izvozu proizvoda koji se oslanjaju na stočarski sektor ostvaren je prihod od tek 740 milijuna eura, dok je na uvoz istovjetnih proizvoda potrošeno više od 2,12 milijardi eura. Ne promijene li se ovi omjeri uskoro, mogao bi to značiti konačni krah hrvatske poljoprivrede.